Ovo je najvažnija duša koju ćete sresti u životu. To nije izmišljeni lik u kome maštate, to je neko predi s kim smo spokojni, potpuno svoji i kome možemo biti zahvalni čak i uz prvu jutarnju kafu na samom prisustvu. A nekada, pošto nas promijene, naše srodne duše ipak moraju otići iz našeg života i tako nam dopustiti da nastavimo pravo dalje svojim putem, samo sretniji i drugačiji. Ljudi misli da je srodna duša biće koje će im savršeno odgovarati i svi čeznu za njom, ali prava srodna duša je ogledalo osoba koja ti pokazuje sve što te sputava, osoba koja te potiče da promijeniš svoj život nabolje, tvrdi Elizabeth Gilbert, autorica slavnog veselera Jedi, moli, voli. Gostujući u emisiji Oprah Winfrey, popularna književnica je rekla da su zapravo male šanse da će se susret sa srodnom dušom završiti brakom. Takve su veze toliko intenzivne da podjednako ne mogu ostati dugo. Prava srodna duša je vjerojatno najvažnija osoba koju ćete ikada sresti, zato što ćete mlatnuti ozid i probuditi se i sna. Ali dovijeka živjeti sa srodnom dušom nema šanse, previše je bolno. Srodne duše ti uđu u život samo da bi skinuli još jedan sloj tebe, a onda opet nestanu. Zahvali Bogu na tome, objašnjava ova književnica. Srodna duša iz njenog realnog života je Brazilac Jose, u knjizi mu je ime Filip. Nakon razvoda naime, krenula je naput kako bi otkrila novu sebe, a poslije Italije i Indije stigla i do Balija gdje je upoznala Hosea. Kada se to dogodilo, kaže Elizabeth, naučila je šta znači termin srodna duša. Hosea u njenom životu i ostao, vjenčanje je opisano u knjizi A Love Story. Objavljeno je 1. februara 2011. godine, ali ona kaže da se to vjerojatno mnogima neće dogoditi. To nije izmišljen lik o kome maštate, to je neko predi sa kim se spokojni, potpuno svoji i kome možete biti zahvalni čak i uz prvu jutarnju kafu na samom prisustvu. A nekada, prošto nas promijene, naše srodne duše ipak moraju otići iz našeg života i tako nam dopustiti da nastavimo pravo dalje svojim putem, samo sretni i drugačiji, kaže ova poznata autorica. Obreda treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!